Najdraža riječ mi je... Cvijet. Allah. Tuga. Džamija. Šta je internet? Pa internet je aplikacija koju veća djeca gledaju, a može se zadesiti nešto što ne trebaju da vide. Pa to je jedna, kako to da kažem, neka ko veza. Šta? Šta je mobitel? Mobitel je što nam uništava vid i uništava nam mozak, moramo nositi naočale. Šta je proljeće? Proljeće je kad se biljke bude i životinje dolaze. Proljeće je kad sunce sija, kad cvjeta svijeće. Ramazan šerif mubarekol.